Obično, kad noć kočijama daleko odmakne prema ponoći, tad se pitam hoću li moći u duši strepnju pokriti nadom. Tad iz mog srca kao iz izvora studenca stihovi poteku, snaga je na izmaku, a men sve tek živi. Ne, nisam od onih koji druge krive za ono što imam ili nemam. Uvijek sam vjerovao da se dobro dobri vraća, da se zlo nikad ne povraća, da ljudi, ma kako se oni zvali, moraju znati ili su ovo isto znali. No nije tako. Osjećam kako se mnogi poput puževa u kuće svoje uvlače. Sada ponekad na dimnjaku vidim kako im dim skače i tako ih odaje da tu je žive. Drugačije sam ovu Bosnu zamiješao. Drugačije sam se Bosne zakleo, a ona sve jeste, ali to nije. Zašto da se krije kad Bosna nije više ni ponosna, već dužna, ni prkosna, jer san njeni mrtvi sinova teško, teško, teško da će živi očin.